petak će Rijeka biti bogatija za još jednu knjižaru u centru grada na jednom legendarnom prostoru. Što Riječani mogu očekivati, što će biti sve u ponudi? Da, evo, u petak je konačno nama svečano otvorenje u 11 sati knjižare. Riječani to znaju kao stara nama Karolina Riječka i zadnje H&M je bio u tom prostoru. Uglavnom, znači na 1200-1300 kvadrata bit će 30-40 tisuća naslova knjiga. Riječani mogu očekivati stvarno sve ono što je u prethodnih godinu, 2-3 dana izašlo opće u nakladništvu, na tržištu u Hrvatskoj, a bit će naravno tu i strane knjige. Odnosno, trudit ćemo se da imamo sve, da zadovoljimo sve kupce, Riječane, Riječanke naravno, pa i turiste koji dođu i posjetitelji grada Rijeke. Kako je koncipirana knjižara? Pa, knjižara je koncipirana, znači, osim što će to biti knjižara, to će biti i multikulturalni prostor, jer toga fali sad na Korzu, znači, bit će tu i galerija, bit će tu i prostorija gdje će se održavati razne promocije, okrugli stolovi, događanja, radionice, igraonice, sve što ono bude interesantno i ako bude bilo interesa, mi smo otvoreni za suradnju sa svima, dakle, kogod ima neku ideju, dobrodošao je, ako možemo to napraviti, napravit ćemo, odradit ćemo. Što se nalazi na prvom, što na drugom katu? Znači, na prizemlju kad se uđe je odjel beletristike, znači romani, hitovi, najnoviji domaći autori. Ono što je isto važno, bit će jako dobra suvenirnica. Dakle, suveniri će biti ručno rađeni, rukotvorine, znači vezane naravno uz grad Rijeku, Sveti Vid, Trešnja, sve ono što se tiče grada Rijeke, naravno da turisti mogu pogledati i kupiti. Kažem, bitno je da su to sve rukotvorine, da su ručni radovi, nema ono što bi se reklo kineskih suvenira i ovo ono. Baš mora biti certifikat i mora to lijepo biti da se vidi o čemu se radi, da ljudi znaju da je to ručni rad. Što se nalazi na međukatu? Da, na međukatu znači, će biti prostor galerije i jedan multimedijalni prostor koji će biti za razne aktivnosti, kao što sam rekao, promocije, događanja, okrugle stolove, radionice, sve što bude potrebno. I na prvom katu je jedan jako lijepi dječji odjel gdje se djeca mogu, osim što vide slikovnice, knjige, ima jedan stolić, bojanke, mogu crtati, malo se podružiti, vidjeti i provoditi vrijeme u tom prekrasnom prostoru. I na prvom katu je još i odjel popularne psihologije, roditeljstva, stručne knjige i naravno za turiste odjel strane knjige, turistike, karti, monografija. Nalazimo se u jednom zanimljivom kutku. I sad ono što je meni daleko najinteresantnije, to je jedan mali dio kata na kojem su stripovi i kao što vidite iza mene ploče i bit će kroz koji dan i gramofon, pa će se sve ovo što je na zidu moći i poslušati. I ovo, ko bude došao, ovo je stvarno po meni jedan od boljih dijelova knjižare. Dakle, ovo će biti knjižara koja će biti praktički živo mjesto koje će rasti i mijenjati se u toku. Točno tako, jer, kažem, otvoreni smo za svu moguću suradnju, ako neko ima neku ideju, ako to se uklapa u naše planove, ne vidim razloga zašto ne. Znači, bit je da ovo mjesto zaživi cijelu godinu, naravno, core business je knjiga, ali otvoreni smo za svaku moguću suradnju, dakle, sve moguće radionice, igraonice, događanja, sve što će biti. Evo, samo da najavim, znači, u ponedjeljak, odmah nakon otvorenja 8. je i prva promocija, Aleksandar Hemlin predstavlja novu knjigu, tako da nadamo se da će to biti ono, da će zaživjeti među građanima grada Rijeke cijelu godinu. Hvala se. Hvala vama.